Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Od početka siječnja umirovljenici koji to žele slobodno se mogu vratiti na tržište rada, ali samo na pola radnog vremena. Mirovinska reforma umirovljenicima je omogućila rad u mirovini po posebnim pravilima. Korisnici starosne mirovine, mirovine za dugogodišnjeg osiguranika i prijevremene starosne mirovine neće gubiti pravo na mirovinu, niti će im se obustavljati isplata mirovine, ako je riječ o radu na pola radnog vremena. Osim toga, svi oni, ali korisnici invalidske i obiteljske mirovine, mogu povremeno raditi prema ugovoru o djelu ili uz autorski honorar. Ova mjera trebala bi između ostalog riješiti i dugogodišnji problem u Hrvatskoj, a to je rad starijih na crno. Sve ovisi o ljudima. Ako je netko sposoban, zašto da ne? Mislim, to je sve opredjeljenje kako tko može. Ali pošto ljudi jako malo imaju para i tako malo je financijski situacija jako loša, onda ja vjerujem da bi njih puno pristalo na to. Super, idealno. Ako bi bilo najbolje do 80. Ko može raditi? Bitno je da ima samo gdje raditi i što raditi. Pronaći slobodno mjesto za parkiranje vozila u gradu Slavonskom Brodu mnogima je poput dobitka na lutriji. Zbog prevelikih gužvi vozači nerijetko nepropisno parkiraju na mjestima gdje je to zabranjeno. I tako već dugi niz godina. Policija je samo u prošloj godini zabilježila više od 1700 prekršaja nepropisnog parkiranja u Slavonskom Brodu. I zbog toga su prekršitelji kažnjeni novčano u iznosima od 300 do 700 kuna, ovisno o prekršaju. Možemo reći da je postaja prometne policije Slavonski Brod tijekom 2018. godine poduzela nešto više od 1700 mjera i radnji što se tiče nepropisnog parkiranja na našem postajnom području, što je znatno povećanje u odnosu na 2017. godinu. Najčešći prekršaj koji se kod nas odnose na nepropisno parkiranje su mjesta namijenjena za parkiranje vozila osoba sa invaliditetom. Svima poznato nepropisno parkiranje na nogostupu, zatim zona raskrižja, obilježeni pješački prijelazi. Mogu samo reći da ćemo mi kao policija ove postaje nastaviti djelovati i preventivno i represivno prema prekršaju o kojemu pričamo, nepropisnog parkiranja, a sukladno tome ćemo provoditi i naše preventivno-represivne akcije. U Zlatni Cekin u nedjelju je stigao najnoviji uređaj koji će od sada brojnim kategorijama korisnika pružiti potpuniju rehabilitaciju. Stigao je iz Njemačke i za sada je jedini na ovom području koji može osigurati stohastičko-rezonancijske terapije te vrste. Riječ je o SRT Ceptor uređaju koji će omogućiti bolju rehabilitaciju pacijenata i kvalitetniju pripremu za daljnje postupke. Ustanova za rehabilitaciju i odgoj djece Zlatni Cekin već više od 20 godina sustavno skrbi za najmlađe kroz višestruki pristup svakoj dijagnozi. S novim uređajem vjeruju kako će rezultati liječenja kod nekih bolesti poput cerebralne paralize biti još bolje. Naš rad prati jedan fizioterapeut iz Heidelberga već 24 godine. Od početka on je došao kao volonter ovdje 3 mjeseca rad da bi pokazao našim fizioterapeutima kako se radi s djecom i šta treba raditi s djecom. I on je zaslužan da smo mi uveli ovdje vojtoterapiju i opremu je on nabavio nama u Njemačkoj i tako te programe Njemačke pokušao je uvesti u naš rad. I on nam je sugerirao da bi bilo dobro nadopuniti ovaj rad ovim strojem i on je to i dovezao, on je to i instalirao, obučio naše fizioterapeute. Prema tradiciji uvijek su utakmice između košarkaša Orjevačkog Rekord tima i Požege bile zanimljive i neizvjesne. To se ne može reći za utakmicu 9. kola druge lige Istok u Orjovcu, u kojem je domaćin imao ulogu favorita, budući je prije međusobne utakmice imao 5, a Požega samo 2 pobjede. Međutim, Orjevčani nisu mogli groziti Požežane, koji su od početka do kraja utakmice bili u vodstvu za pobjedu s 80-64.
S obzirom da su Požežani stalno bili u vodstvu, domaći su najbliže došli u 32. minuti košem Bradića na 55-52, ali do kraja nisu uspjeli preokrenuti rezultat. Kod košarkaša rekord tima najučinkovitiji s 21 košem bio je Krešimir Bradić, dok je Marko Galić imao 13 ubačaja. Problem je bio u startu, su nam se odlijepili, a imaju Galića koji je vrhunski igrač i u svakom trenutku kad se mi približimo, on uzme loptu i ponovo to vrati na početno stanje. Da je bilo jako teško cijelu utakmicu to stizati. Mi smo uspjeli, tamo smo mi, njih dobili, oni ovdje nas i dobro, šta, idemo dalje. Do kraja dana očekuje nas umjereno i pretežno oblačno vrijeme uz povremene oborine. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura između 0 i 3 Celzijeva stupnja. Toliko o ovom pregledu vijesti, hvala vam za pozornost i želim vam ugodan ostatak dana.